za mene osobno reprezentacija je doslovno spas i godišnji odmor bude neki. Jer doma si, vratiš se među svoje, najčešće budemo u Zagrebu, ali gdje god da smo, gdje god da jesmo i u Splitu, u Osijeku opet je lijepo, opuštena atmosfera i mislim da je to isto najveći razlog našeg uspjeha u zadnjih koliko već godina. Kad god dođemo na reprezentaciju, gdje god se nalazili, sve je maksimalno opušteno, imamo tu neku vrstu slobode, a opet se znaju neka pravila šta se smije, šta se ne smije. I rekao bi po mojoj nekoj procjeni da tu leži ključ našeg uspjeha i zašto smo tako uspješni s reprezentacijom.